Ako imate mace za kućne ljubimce, onda sigurno znate da ovaj kolač koji se zove Mačje oči nema apsolutno nikakve veze sa izgledom okica vaših maca. Pomalo je smiješan taj naziv Mačje oči, ali s obzirom da je ovo kolač koji se stvarno generacijama prenosi s koljena na koljeno iz bilježnica naših mama i baka, neka ostane kolač koji se zove Mačje oči. Ovo je jedan prefini kolač u obliku rolade sa fantastičnom čokoladnom kremom sa bananama koje će nam u presjeku nakon pečenja, nakon hlađenja odlumiti mačje oči. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino jesti i kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obaviješteni o svim novim Recipeci video receptima. A mi sada idemo kuhati. Za ovaj kolač mačje oči prije svega moramo napraviti biskvit koji ćemo raditi u velikom limu od pečnice, a za ovaj biskvit koji će biti tamni smeđi biskvit treba nam ukupno 6 jaja i prije svega moramo razdvojiti bilanj od žumanjaka. Žumanjke pomiješamo sa šećerom i vanilin šećerom i za početak miksamo ih dok ne postane onako svjetlo žuta masa. Pa nakon toga na izmijence dodajemo ove preostale suhe sastojke, znači prašak za pecivo, brašno i kakao, ali nećemo sve dodati odjedanput nego na barem dva dijela kako bi se lakše sve skupa izmiksalo. Znači spojimo sve skupa. I kada smo ovu bazičnu smjesu lijepo spojili, krenemo na izmjence dodavati posebno istučeni snijeg od bjelanjaka. Znači uvijek ovo radimo ručno kako bismo zadržali što više onih finih mihurića od kojih će nam biskvit onako lijepo narasti. Kada smo biskvit lijepo ovako spojili, znači bjelanjke sa ostatkom smjese, dobili smo prilično ovako jednu finu pahuljastu svijetlu smeđu smjesu. Vrijeme je da je prebacimo na lim za pečenje u kojem će se peći. Lim naravno treba prethodno obložiti papirom za pečenje, jer taj papir za pečenje, osim što služi tome da se biskvit ne zalijepi, treba će nam i prilikom rolanja ove naše rolade. Znači, biskvit u smjesu ravnomjerno rasporedimo preko cijele površine ovog lima, kako bi bila što onako ravnomjernije, u biti kako bi, kada se ispeče, bila jednako debela, odnosno tanka po cijeloj površini. Kada smo sve ovako poravnali, ovo je sve spremno za pečenje. Pečica mora biti zagrijana na 180 stupnjeva i ovo ćemo sada peći 20 minuta. Ne treba duže, zato što je ovo stvarno jedan tanki biskvit. Nakon toga, naravno, idemo dalje. Dok nam se biskvit peče, idemo napraviti kremicu. Naravno, pripremite si mikser koji će nam trebati da bismo za kremu prvo izmiksali 3 cijela jaja. Znači, razbijemo ih i pomiješamo sa šećerom i sa vanilin šećerom. Za ovaj kolač jako paše rum, pa ako nemate baš pravi rum za kolače, da pače, odlična je opcija vanilin šećer sa okusom ruma. Znači, svakako preporučam. Stavimo znači, obje vrste šećera cijelim jajima, sad ih ne razdvajamo, i opet miksamo dok ne postane onako svijetlo žuto. Kremicu za ovaj kolač kuhamo na pari. Znači, sada ove izmiksana cijela jaja sa šećerom i vanilin šećerom prebacimo znači, u taj lonac na paru i uz miješanje kuhamo. Ova jaja sa šećerom smo miksali iz razloga da vam se krema što brže skuha. Znači, ovo je moguće napraviti bez miksera. Znači, jaja samo onako sa pjenjačom malo umutiti sa šećerom, ali treba će vam puno duže da se krema skuha i to samo zato što šećer uopće trebate duže vremena da se otopi, a kada ga ovako prethodno izmiksate, onda i kuhanje kreme ubrzate. A kuham na pari iz razloga zato što su te kremice na bazi jaja su prilično osjetljiva stvar, vole se prekuhati, vole zagoriti i onda mi je puno jednostavnije na pari. Znači, za kuhanje na pari, a snađite se s onim što imate. Postoje i baš prave posude za kuhanje na pari, pa ako to imate, super, like za vas. Ako nemate, znači uzmite jednu veću posudu, nju jednu manju, budite sigurni da vam para koja se oslobađa neće opeći ruku, znači da neće ići negdje sa strane. I ta voda u ovoj posudi ispod konstantno mora biti ključati kako bi se naravno ova posuda u kojoj kuhamo zagrijavala i kako bi se to skuhalo. Naravno moramo neprestano ovo miješati kako se ne bi uhvatilo na dnu grudice i kako bi krema postala baš onako fino svilenkasta. Da bi se to dogodilo, trebat će nam 10 minuta.
Ako primijetite da vam se krema lijepo zgusnula i prije onih 10 minuta koje sam rekla, slobodno isključite. Znači, moguće je ako recimo kuhate kremu na malo jačoj pari, odnosno na malo jačoj temperaturi, onda će naravno biti koju minuticu prije gotova. Ovako, sada kada nam je krema kuhana, neka bude još uvijek ovdje na izvoru ove pare, sve skupa mora biti toplo jer ćemo u ovom trenutku u kremu ubaciti natrganu čokoladu. Sve skupa dobro izmiješati da se čokolada otopi. Sada kada nam se čokolada ovako lijepo spojila sa kremom, idemo je maknuti sa ove pare i kako bi nam se kremica što brže rashladila, a mora se rashladiti kako bismo u rashlađenu kremu dodali maslac, premjestit ću je u ovu plastičnu posudu, jednostavno zato prije će se u njoj rashladiti. Svakako kremu prilikom hlađenja je dobro promiješati, ne morate više miješati konstantno, ali promiješati svakih par minuta kako bi ona baš onako ostala lijepa, glatka i maziva. Nakon 20 minuta kada se biskvit ispeče, vadimo ga iz pečnice i vidite sami s obzirom da je na papiru za pečenje bez problema možemo manevrirati s njim. I sada odmah u ovom trenu dok je biskvit još vruć, znači prvo samo ovako malo rubove ovog papira odvojimo od biskvita. Ovaj veći dio biskvita, papira prebacimo i sada odmah u ovom trenu zarolamo ovaj biskvit dok je ovako vruć, sve zajedno sa papirom za pečenje. Malo je vruće, ako ste jako osjetljivi na ovo, znači slobodno uzmite kuhinske rukavice pa zarolajte s njima. To je to, ovu našu roladu ovako ostavljamo da se ohladi. To što smo je zamotali ovako vruću, učinit će to da je lakše ponovo smotamo sa kremom i sa svim onim što treba. Ali naravno mora se rashladiti, a tamo za to vrijeme rashladit će nam se i krema, pa onda idemo složiti mačne oči. Kada nam se ova kremica od jaja, šećera i čokolade ovako lijepo prohladila, vrijeme je da je završimo sa maslacem. Znači maslac treba biti sobne temperature, a prije će postati sobne temperature ako ga prethodno isjeckate na male kockice. Prije nego što maslac dodam u kremu, malo ću ga samo izraditi mikserom kako bi mi bio još onako ljepši i podatniji. I sada ovako lagano izraženi maslac samo spojimo sa ovom čokoladnom kremom. Idemo mi sada završiti naše mače oči. Krema nam je spremna, ovaj biskvit nam se ohladio, trebaju nam 4 banane cijele za sad, neka ostanu cijele. Moramo sada pažljivo odrolati ovu našu roladicu, pažljivo zato da se ne bi naravno potrgala i pukla negdje. A dok je odrolavate, polako, ovako, što nježnije, treba micati i ovaj papir za pečenje. Kada smo maknuli sav papir za pečenje sa cijele ove površine biskvita, moramo ga premazati sa 2/3 ove naše čokoladne kreme. Ovo micanje papira sa ovog našeg čokoladnog biskvita može biti malo škakljivo, znači nemojte da vas to isprepada. Ponekad izbezujem i mene, priznam, kad mi se zalijepi papir pa kada se sve onako počne trgati i vući za njim, ne znam što bih vam rekla, to u pravilu najčešće ovisi o vrsti masnog papira koji koristite. Neki se jednostavno lijepe iako se prodaju pod masni, a neki uopće ne. Znači, možda je najbolja opcija prije pečenja i papir još dobro pouljiti. Bez obzira što on važi za masni papir, ali tako ćete biti sigurniji da vam se apsolutno neće zalijepiti. Uglavnom ide. A čak i ako vam se biskvit malo onako potrga na mjestima, ma nema veze, to će sad biti rolada, sve ćemo onako fino zamotati, pa se ništa od toga neće vidjeti. Kremicu koju stavimo, poravnamo naravno preko cijele površine, da onako bude ravnomjerno. Sada kada smo kremu premazali, idemo staviti banane. Vidite sami, mislim, banane su takvog zakrivljenog oblika, a moraju biti u red posložene baš onako što ravnije. Znači, evo zašto 4 banane, po 2 banane na svaku stranu, ali nećemo ih sad staviti ovako cijele, nego ću ih, s obzirom da su mi prilično zakrivljene, izrezati ovako po pola, pa će tako nekako ovdje biti ravnije. Ovoga, to, i ovu drugu, isto tako. Znači, istu stvar sad napravimo na ovom donjem rubu. I sada je vrijeme za onu najdelikatniju stvar, moramo zamotati našu roladu. Znači, sa svake strane, prvo ovako prihvatimo i banane sa prstima i lagano zavrnemo do sredine. I odmah potom uzmemo drugu stranu rolade i napravimo istu stvar.
Znači, zarovamo do sredine. I evo ga, naše su bananice ostale unutra. Lagano sve skupa ovako prstima dobro treba stisnuti. Ako primetite sa strane da vam je bananica malo izletila, slobodno je malo pogurajte. Znači, dobro sve spojiti. I sada idemo, ovaj ovdje spoj koji smo napravili, idemo ga zamuljati, zamazati sa malo ove čokoladne kreme kako bi se što bolje onako stisnulo kada se ohladi. I sada kada smo ovako uspješno zarolili naše banane u roladicu, prebacimo na pladanj na kojem će se ona moći rashladiti i naravno sa onom spojenom stranom prema dolje. Naravno, to će vam biti onako prilično škakljiv posao ako ste sami u kuhinji, zato što je sve jako, jako mekano, a krema je još uvijek onako mekana, te banane, nisi to sve skupaj onako proželo kako treba, dobro će vam doći još jedan par žuta. Znači, zaposlite nekoga oko sebe da vam pomogne prebaciti roladu na hladanj kako bi ova donja strana bila prema dolje. Jednostavno, olakšajte si posao. I sada sa ostatkom ove kreme lijepo premažemo našu roladu preko cijele površine od gore. I ako ima dovoljno kreme, a trebalo bi je biti, i lagano sa strana. I evo ga, naše mačje oči su spremne. Pogledajte kako vas ova maca škica iz ovog ovdje kuta. Pa dobro, dalo bi se diskutirati baš da li ovo izgleda kao maca, ovo meni izgleda kao neka maca koja je da nikdo imao. Još će se bolje vidjeti da li su to stvarno mačje oči ili su to nekakve robotske oči. Meni ovo kad se nareže više izgleda na oči nekakvog mini robota. Ili na možda li nekad kasete što su se koristile, upravo na to i podsjeća. Uglavnom, mi sad ovo moramo ovako sve lijepo premazano ostaviti da se dobro prohladi i stisne. Znači, u hladnjak s njim, pa najmanje 1-3-4 sata da se sve fino prožme. I to je to, kolač je onda spreman za posluživanje, lijepo se treba rezati na šnitice otprilike 1,5 cm debljine, poslužiti i uživati u svakom zalogaju. Ovo je također kolač koji možete poslužiti za bilo kakav veći blagdan, za Božić, za Uskrs, znači jako je fino, jako je kremasto i dosta ga na kraju i ispadne, a s obzirom da ima jako puno čokolade unutra, fin je onako konkretan i zasitan. Znam isto tako da vam se jako svidjela moja ona šarena žirafa rolada, pa sam isto tako sigurno da će vam se svidjeti i ova roladica. I što još da vam kažem, pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo, probajte naravno ovo napraviti i budite uz recipeci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!